Postoje istina, sve te institucije, ne, institucija treba, postoje ovdje neka poduzeće za šumarstvo, isto izuzeto je, jel, predstavljeno je u Mostar, rekao bi, isto tako što je bitno, direkcija proizvodnje na neki način, isto traže za hidroelektranu, međutim tu nismo uspjeli, nije se mogli izboriti, jednostavno do dana današnjeg to nije vraćeno, kada se zna da ovdje preko 60% hidroelektrane je ovdje rama, proizvodi električnu energiju, međutim to evo, nažalost, i sad imamo neke sudske sporove sa Elektroprivredom, upravo ovih dana, ako već nešto znači, dobili smo jednu sudsku presudu u korist općine, gdje se uračunava i tolike kamate, i gdje je Vrhovni sud, Ustavni sud, za neki način osigurao, u stvari, dao da se sva ta sredstva prema općini izvršavaju, međutim, Elektroprivreda HZ jednostavno ne realizira i plaćaju velike kamate, recimo, za svoje javne poduzeće. Mislim, zato bi netko trebao odgovarati, ali očito, kako živimo, koje je društvo, sustavu, tu, slabo ima pomoći, mi na svu sreću dobijemo te presude, normalno to je zakon, to je zakon koji je u korist općine, prema tome to nas pripada i normalno da se će sudi takvu jednu relevantnu presudu i donijeti u korist općine. Ja. U načinu ću još jedno pitanje, imate još nekih projekata u planu i kraja godine da se malo dotaknete i proračuna? A što se tiče projekata, stvarno ovdje općina Prozorama dosta radi, ulaže, mi smo sad u izgradnji dječjeg vrtića, gdje je investicija 3 miliona i više maraka, isto radimo u kompostanu, radimo, ove godine bi trebali je završiti, reciklažno dvorište Sortincu smo radili, znači ove iduće godine napraviće se jedan pročistač, rekao bi, za cijeli grad ovdje, negdje 8 ekvivalent jedinica, 8000 ekvivalent jedinica, tako da je to jedan veliki projekt koji je cirka negdje oko 10 miliona maraka. I veći, najveći dio sredstava iz proračuna konzumiramo i realiziramo ove naše projekte. A isto tako, rekao bi, posao što me veseli, u izgradnju jednog velikog projekta, evo, konačno smo našli jednog investitora koji je došao iz Njemačke, koji ulaže ovdje u našu općinu, upravo smo ovih dana izdali građevnu dozvolu i mislim da je već potpisan ugovor, firma GS Rama, sa sjedištem ovdje u Prozoru, predstavnici su iz Travnika, a glavna i osnovna je kako bi rekao, holding je u Regensburgu, tako da je sjedište Njemačka i svi ti proizvodi koji se budu radili ovdje u tvorci, on će se izvoziti, znači, na evropska tržišta. Tu, rekao bi, ulaganje preko 30 miliona maraka će se ove godine i iduće godine uložiti da se takav jedan pogon napravi u našoj općini.